Sestrice, pjesmo sa planine, kako ti je ime, da te dozovem. Ja sam Nadja Zukić, dolazim iz Sanskog Mosta, imam 19 godina i studentica sa prve godine farmaceutskog fakulteta. Ja sam Džejlana Čaušić, dolazim također iz Sanskog Mosta, imam 20 godina i student sam Fakulteta političkih nauka. Ja sam vamo tuda gdje pjesme nose ljudska lica i malo me strah. Kao što svi vjerojatno znamo, Sanski Most je veoma malen grad, međutim to ne smanjuje činjenicu da ima mnogo prelijepih prirodnih ljepota, kao što su na primjer 9 rijeka i Sana koja je doista prelijepa i naravno most po kojem je grad i dobio ime. Naravno imamo mnogo i drugih znamenitosti kao što su na primjer vodopad Blihe i mnoge pećine. Sanski most koji je nekada bio nazvan i gradom cvijeća ima 9 rijeka, a sad ćemo se podsjetiti koje su to rijeke od njih. To su Sanica, Dabar, Zdena, Bliha, Majdanska rijeka, Japra, Sasinka i Kozica. Babijaško oko jeste jezero koje ima karakteristike ponora. Ovo jezero mijenja stalno količine vode na osnovu različitih prirodnih utjecaja. Nekako to je jedna od onih stvari za koje više znaju turisti nego što znaju sami ljudi iz Bosne i Hercegovine, a stvarno je prelijepa stvar koja se definitivno treba posjetiti. Mi sebe zovemo Sanjan, uvijek kažemo u Sanu i Sane, na Sani, tako imamo sve moguće, samo nikad niko ne govori Sanski most. Kažu odakle se, rekao i Sane i onda oni onako gledaju, nije im potpuno jasno i onda moram dodati Sanskog mosta. Prepoznaju nas svi po našem naglasku, kažu dosta da brže pričamo ili da kažemo ne razvlačimo puno. Ali iskreno ja volim da kada vam prepoznaju moj krajiški naglasak, da vam kažu ja si ti iz Krajine, ako ponosno jesu. Ono što mladima nedostaje jeste motivacija. Motivacija za nekim boljim životom i ostankom u Bosni i Hercegovini. Generalno najveći problem mladih jeste odlazak i ne krivim ih za to. Pa mislim da se moja ljubav za muzikom rodila nekako kroz pohađanje međureligijskog hora koji je bio neki lijep način da mladi u Sanskom Mostu se spoje zajedno kroz muziku. Mjesto na koje se treba otići kada se ode u Sanski Most jeste Bašća mogućnosti koja se nalazi u Kruharima, to naš Sanjani naravno znaju gdje je. Mislim da to svak treba posjetiti jer je to divno mjesto na kojem se jako često održavaju se radionice za mlade ljude i to je mjesto na kojem se može puno naučiti. Kada god dolazimo na farmu, veliki broj nas dođe i uvek se nešto ima tamo da radi. Bašća mogućnost koju sam ja već spominjala jeste u sklopu Centra za izgradnju mira i tamo definitivno ima najviše prilika za mlade ljude u Sanskom Mostu. Mislim da je to mjesto koje se generalno u bilo koje godišnje doba može posjetiti i uvijek je prelijepo. Isto tako članovi općinskog vijeća Sanskog Mosta su obezbijedili kroz razne projekte neki novac koji će biti iskorišten za obnavljanje omladinskog doma koji će, nadam se, biti iskorišten u dobre svrhe u bliskoj budućnosti. Ono što je bila naša ideja na follow-up eventu u Mostaru jeste da se na istoj toj Bašći mogućnosti, to jeste farmi koju smo već spominjali, izgradi objekat koji će biti zatvorenog tipa iz razloga što mi za sada, nažalost, trenutno možemo samo da se družimo tu ljeti i već ovako kad dođu neki hladniji mjeseci bude malo teže da se viđamo i nekako je čak malo i hajmo reći, nepristupačno jer je malo onako dalje od grada, zato što je farma i mislimo da bi bilo jako korisno da imamo nešto zatvorenog tipa jer onda naše druženje ne bi imalo granica.